Dragi učenici, dobar dan. Dobrodošli u video lekcije tehničke kulture za 6. razred osnovne škole. Danas započinjemo izradu tehničke tvorevine i to prvi dio. Svaki učenik će usvojiti sljedeće odgojno-obrazovne ishode. Crta pozicije, primjenjuje norme tehničkog crtanja, samostalno izrađuje tehničku tvorevinu, ispituje nosivost tehničke tvorevine. Moje ime je Ivan Drokan i radim kao učitelj tehničke kulture u osnovnoj školi Eugena Kumičića u Slatini. Za početak ponovimo prateći ovu poveznicu ili skenirajući QR kod. Zadatak je spojiti parove, pa krenimo. Provjerimo je li sve u redu. Odlično, rješenje je točno. Za ovu vježbu nužan je sljedeći materijal i alat. A4, hamer papir 2 komada, ljepilo za papir, može i univerzalno ljepilo, pribor za tehničko crtanje, podloga za rad, zaštitne rukavice, metalno ravnalo ako imate, modelarski nožić, škare, penkala koja nema tinte. Nakon ponavljanja, ovdje možete vidjeti konkretnu tehničku dokumentaciju tehničke tvorevine koju ćemo danas započeti izrađivati. To je stol od papira. Kako bismo uspješno nastavili dalje, predlažem da zaustavite video i prateći poveznicu preuzmete tehničku dokumentaciju stola. Proučite ju i upoznajte se sa pozicijama, sastavnim, radioničkim crtežom i operacijskom listom. Kako ste proučili tehničku dokumentaciju, možemo krenuti na posao. Ovako izgleda gotov rad koji ćemo napraviti. Pripremili smo dva hamer papira i pribor za rad. Krećemo ocrtati poziciju 6, ploča stola, crtamo pravokutnik dimenzija 200 puta 125 mm od kuta papira. Od svakog kuta papira
označujemo 5., 15. i 25. milimetar. Spajamo iste. Još jedna dodatna provjera u svakom kutu pravokutnika. Označili smo 5., 15. i 25. mm. Svaki 25. mm zacrtamo. Mi zapravo crtamo nastavak za lijepljenje. 4 komada širine 5 mm. Spojimo ih u svakome kutu i zapravo mi smo već ocrtali poziciju 6. Zatim crtamo poziciju 1, noge. Crtamo pravokutnik dimenzija 48 puta 300 mm. Koristim praznu penkalu koja nema tinte. Kako bih utisnuo crtu za oblikovanje, odnosno savijanje papira. Na taj način štedim na vremenu i zadnju crtu izrezujem. Pozicija 1 je izrezana. Režemo poziciju 6. Naravno, koristeći zaštitnu rukavicu, pazeći da se ne ozljedimo. Možemo koristiti i škare za kratka mala zarezivanja, kad je praktičnije nego raditi sa modelarskim nožićem. Važno je dobro odrezati papir, a ne otkinuti, jer će vam ti onda spojevi biti neuredni. Zatim pristupamo utiskivanju crta za oblikovanje, odnosno savijanje, te iste odmah i savijamo.
Ovo je nastavak za lijepljenje. A ovo je nastavak za pojačanje. Nastavak za lijepljenje. I nastavak za pojačanje. I tako četvrti puta. Nastavak za lijepljenje. I nastavak za pojačanje. Ono što je važno, nastavke za lijepljenje savinuti na gornju stranu stola, gdje nismo crtali sa grafitnom olovkom. I odložimo sa strane. Sada ćemo oblikovati poziciju 1. Noge. I odložimo sa strane. Na drugi komad hamer papira ocrtavamo svakih 15 mm. I to 6 puta. 3, 4, 5, 6. Time smo dobili tri pravokutnika. Dimenzija 300 puta 30 za pozicije 2, 3, 4 i 5. Potrebne su tri ovakve pozicije, upravo završavamo posljednju. Ovime završavamo današnju video lekciju izrade tehničke tvorevine. Te vas lijepo pozdravljam, do sljedećeg puta, u kojem nastavljamo izradu našeg stola. Buduće inženjerke i inženjeri, sretno i spretno.